izabrao sam i posvetio ovaj dom, govori Gospodin, da ovdje bude ime moje zauvijek. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Svetoga Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Samarijanka reče Isusu, Gospodine, vidim da si prorok. Naši su se očevi klanjali na ovome brdu, a vi kažete da je u Jeruzalemu mjesto gdje se treba klanjati. A Isus će joj, vjeruj mi, ženo, dolazi čas kad se nećete klanjati Ocu ni na ovoj gori, ni u Jeruzalemu. Vi se klanjate onome što ne poznate, a mi se klanjamo onome što poznajemo. Jer spasenje dolazi od Židova, ali dolazi čas, sada je, kad će se istiniti klanjaoci klanjati Ocu i Duhu u istini, jer takve upravo klanjaoce traži Otac. Bog je Duh i koji se njemu klanjaju, u Duhu istini treba da mu se klanjaju. Riječ je Gospodnja. Draga braćo i sestre, evanđelje koje smo čuli je nastavak onog teksta koji smo pročitali zazijajući Božji blagoslov na vodocrpilište. Isus Krist došao je sa svojim apostolima na Studenac, na Zdenac Jakovljev. I dok su apostoli otišli u grad da nešto kupe za jelo, Isus je sjedio kraj Zdenca opodne, bilo je toplo, a on je bio umoran i žedan. I došla je na Zdenac po vodu jedna Samarijanka. Isus započne s njom razgovor. Daj mi piti. Ona se začudi da on od nje Samarijanke traži piti i da bi htio uzeti vodu koju bi mu ona pružila da ugasi žeđ. I tada Isus razvija s njom razgovor o vodi, ali ne o ovoj materijalnoj vodi koja je bitni uvjet za život svakog živog bića, nego o vodi živoj koja napaja dušu i duh, srce i savjest. I tu vodu on obećaje Samarijanki. Iz tog razgovora Samarijanka je osjetila da Isus zaista prorok, da je učitelj istine, pa ga zapita kako se klanjati Bogu.
gdje se klanjati Bogu, kako častiti Boga. I kaže: Gospodine, vidim da si prorok, naši su se očevi klanjali na ovome brdu, to je bilo brdo Garizim iznad Sihara, a vi kažete da je u Jeruzalemu mjesto gdje se treba klanjati. U Jeruzalemu je bio starozavjetni hram. I taj starozavjetni hram u čast živoga Boga i pravoga Boga bio je duhovno središte cijeloga izraelskog naroda. Taj hram, možemo kazati, bio je srce toga naroda i njegove povijesti. I zato su dolazili Izraelci u hram da prikažu svoje žrtve, svoju molitvu, da se zaista priznaju dolazeći u hram pripadnicima odabranoga savezničkog naroda i da tako posvjedoče svoju povezanost s Bogom, svoju vjeru. Samarjani, oni su štovali Boga na Garizimu. I zato je Isus poučava da je zaista Jeruzalemski hram ono starozavjetno središte pravog štovanja Boga, ali i navješta novo vrijeme, nove klanjaoce, nove štovatele Boga, na sasvim novi način. I navještaj, eto, dolazi čas, sada je. Kad će se istiniti klanjaoci klanjati Ocu u duhu i istini? Jer takve upravo klanjaoce traži Otac. Bog je duh, i koji se njemu klanjaju u duhu i istini treba da mu se klanjaju. Isus navješta novi savez između Boga i čovjeka, između Boga i štovatelja Božjih, koje će izabrati iz svih naroda, iz svih jezika, da u duhu i istini budu štovatelji pravoga Boga i da uspostavivši onaj pravi odnos vjere sa svetim i vječnim nebeskim Ocem i međusobno uspostavljaju pravi odnos vjere u poštovanju, pravednosti i ljubavi. I to znači štovati Boga u duhu i istini. Bog je duh, ali mi nismo čisti duhovi. Mi smo vidljiva bića svojom tjelesnošću, premda nosimo u sebi također besmrtni duh. Svijest svoje duše, svoje osobnosti, svoje savjesti, svoje slobode, svoje misli. I zato su nama također potrebna mjesta gdje se na osobit način klanjamo Bogu, gdje štujemo Boga i gdje se susrećemo s Bogom. I zato ta crkva, taj živi hram, građen na temelju Isusa Krista, kako kaže apostol Pavao Korinčanima, ima potrebu vidljivog prostora, vidljivog doma, da se u njemu sabere, da se na nje nađe zajedno, kao zajednica molitve, kao zajednica vjere, i da se susretne sa Isusom Kristom, živim i uskrsnulim spasiteljem, koji je pronašao način, čudesan način, da sabire svoje vjernike, da sabire sinove očeve i kćeri očeve u svoju ljubav, u svoju istinu i da nas uči
kako štovati Boga i kako se klanjati Ocu u duhu i istini. Zato je kroz povijest vjernička zajednica crkve gradila ta sveta zdanja da bi u njima zaista vršila bogoštovlje, sudjelovala u bogoslužju i susretala se s Božjom riječju, susretala se sa živim uskrsnulim Kristom. Iz te vjere i te potrebe su nicale sve crkve u povijesti. I naše katedrale, i velike katedrale svijeta, i toliko lijepih crkava je sagradio narod Božji, i kapela, i u malim mjestima, i u velikim gradovima, i ti tornjevi što se izdižu iznad tih gradova na, možemo kazati, na tlu svijeta, uvijek usmjeruju da je čovjek pozvan da živi s Bogom i da se klanja Ocu u duhu i istini. I ova vaša crkva u čast svetog Bartola nikla je iz te potrebe. Kad su došli vaši očevi i majke u ovo mjesto i kad ste počeli graditi mjesto svoga prebivališta, Senkovac, osjetili ste da mu nešto fali. Možete imati i lijepe kuće, možete imati i školu, i trgovinu, i ono što je potrebno za čovjekov život, ali nešto je falilo. Falilo je ovo što danas blagoslivljamo. Falila vam je crkva. A sad, kad ste je sagradili, sad je mjesto popunjeno jednim novim posebnim sadržajem koji zapravo svjedoči da ovdje živi jedna zajednica vjernika, da tu živi zajednica katoličke crkve, da tu živi i jedna sasvim nova civilizacija, civilizacija koja ima svoje korijene i nadahnuće u vjeri, u nadi, u ljubavi. I tako ste htjeli pod vodstvom svoga župnika, u suradnju i mjesne vlasti i tolikih dobročinitelja da ovdje izraste dom Božji, dom molitve, dom vaše duše i dom vaše savjesti. I tako ste podigli najvažniju školu svoga života. Ako se u školi uči toliko toga da bi djeca rasla u saznanjima, u spoznajama i čovjeka, i svijeta, i povijesti, i društva, ovo je specifična škola. U ljudskim školama mogu se često puta se to događalo učiti i krive stvari. U svjetovnim školama mogu se učiti i zablude. Mogu se poučavati u krivim naukama djeca i mladi. U ljudskim školama može se poučavati i mržnja, da se uči mrziti. Jedan naš liječnik, prognanik iz jednog kraja gdje su Hrvati manjina, kazao mi je kako se u školi izolira njihovu djecu, kako im se nameću posebne teme, da zapravo zanječu sami sebe
I kako im se očituje mržnja? Dakle, ljudska škola može biti i škola mržnje. A ovo je Božja škola. U ovoj Božjoj školi navješta se Božja riječ. U ovoj Božjoj školi uči se puna istina, ono što je Bog objavio o sebi. Kako se je Bog približio čovjeku. Što Bog misli o čovjeku. Što Bog želi čovjeku. U ovoj Božjoj školi uči se istina o Bogu, ali uči se i istina o čovjeku. Kao ona mlada Kineskinja htjela je znati istinu o čovjeku kad je pisala komunističkom listu za mlade u Pekingu, odgovorite mi zašto se živim. Ne želim živjeti samo da živim. Želim znati zašto živim. To znači, želim znati tko sam. Želim znati što sam. Koji je smisao moga postojanja. Uredništvo joj nije dalo odgovor. Jednostavno, nije moglo dati odgovor. Jer ta samo ljudska mudrost ne može dati punu spoznaju o čovjeku kad ne pozna Boga. Mi možemo čovjeka razumjeti samo vjerom u Boga. Ali to uredništvo bilo je toliko pošteno da je objavilo to pismo te mlade djevojke. I onda su jednostavno stizala mnoga pisma mladih s istim pitanjem, tražeći isti odgovor. Tko nam otkriva tajnu čovjeka? Bog. I u ovoj Božjoj školi, koja se zove crkva, tu mi učimo zaista istinu. I to ne istinu iz ljudskih mudrosti, iz ljudskih izvora, nego istinu iz Božje riječi. I zato je uvijek Božja služba ispunjena i sadržaje navještanja Božje riječi, a ta Božja riječ je na naj, rekao bih, jednostavniji način izrečena u Evanđelju. A Evanđelje znači radosna vijest. Radosna vijest upućena od Boga čovjeku za njegovo spasenje. Evanđelje nije samo napisana knjiga. Evanđelje je živi Isus Krist. Isus Krist Bog, božanska osoba, vječna riječ koja je čovjekom postane, koji se kao čovjek uprisutnio među ljudima, rođen od blažene djevice Marije. Da bude uvijek učitelj istine, da bude uvijek spasitelj, da bude uvijek djelitelj Božjeg milosrđa i oproštenja u svetim tajstvima, u sakramentima, a osobito da nas zaista na tajinstveni način sabire, možemo kazati, u svoju ljubav. To je misa. I zato su uvijek u crkvama razni umjetnici ugrađivali svoje znanje i svoje srce. I arhitekti, i slikari, i kipari, i glazbenici. Svi su ugrađivali u crkvu svoju vjeru sa sviješću i znanjem da se tu događa najsvetija tajna. Bila to katedrala,
bilo to bazilika svetog Petra u Rimu, bilo to ova kapela, crkva svetog Bartola u Senkovcu, ista tajna, isti milosni događaj, ista ljubav, a to je žrtva, novozavjetna žrtva koju Isus ustanovio na oproštaju, na posljednjoj večeri, da trajno se događa njegova otkupiteljska ljubav među nama, za nas i s nama. To je misa. I radi mise, radi Euharistije, radi te bijele hostije su ugrađivali u crkve ljudi cijelo svoje srce i cijelu svoju dušu. Radi mise, da bi imali misu. Jer to je bitni sadržaj u kojem se sabire zajednica vjernika, Boži narod. Ivan župnik je želio da u Senkovcu bude crkva, da bi mogao dolaziti k vama i slaviti misu s vama i misu za vas. A opet bez svećenika nema mise. Zato Isus Krist posvetio sakramentom svećenike i biskupe da mogu u njegovo ime, njegovim poslanjem i njegovim ovlaštenjem slaviti misu. A misa je zaista nekrvna žrtva novoga saveza. To je ona ista ljubav kojom je Isus Krist, Bogo čovjek, pošao na križ za čovjeka. A pošao je na križ za čovjeka svojom ljubavlju da čovjeku omogući spasenje, da mu omogući oproštenje svih njegovih grijeha, da ga oslobodi od ropstva zla i da ga preobrati, da ga promijeni, da ga uzdigne i uzviši u dostojanstvo Sina Božjega i Kćeri Božje. I zato on htio, jer je svemogući Bog, htio je da ta njegova žrtva, njegova ljubav trajno obasjava crkvu, trajno sabire crkvu. I zato je ustanovio misu. I to je bit. I kada se nad kruhom izgovore njegove riječi, ovo je moje tijelo, tada se događa pretvorba, tada taj kruh svojom biti postaje nova stvarnost tijela Kristova, premda ostaje u prilike kruha. I kad se nad vinom izgovore Isusove riječi, ovo je krv novoga saveza, koja se za vas prodjeva, za mnoge, za sve ljude, za otpuštenje grijeha, tada se tu događa pretvorba vina u presvetu krv, postaju vanjske prilike vina i tu se onda događa prisutnost, živa i stvarna prisutnost uskrsnuloga Krista pod prilikama kruha i vina. Zato je crkva sveto mjesto, da bi se u njemu sabirao sveti narod. Vidite, apostol piše Korinčanima, uspoređuje gradnju zajednice vjere kao neku gradnju, neke zgrade koje treba temelj. I ovoj crkvi najprije trebalo postaviti temelj. I to čvrsti temelj, da je nosi. A onda Pavao kaže, tako i zajednica vjernika ima temelj, a taj je temelj Isus Krist. On je njezin utemeljitelj, on je njezin učitelj, on je spasitelj, on sabire, on spašava. I to se događa u sakramentima, a osobito se uprisutnije stvarno u Euharistiji, u misi. I vi sad imate zaista
dom Božji i dom molitve, da budete imali i sveto susretište živoga hrama Božjega. A Pavao kaže, vi ste hram Božji. Čovjek je hram Božji. Ako je Bog u njemu, ako ima čistu savjest, onda je Bog u njemu. A čovjek u kojemu Bog živi, kojega Bog rasvjetuje, kako god se ono zvalo, pa i rat, on izlazi iz čovjekove duše u kojoj Boga nema. I onda se u čovjeku nastani zlo, nastani se mržnja, pohlepa, lakomost, drugomu oteti, drugoga potlačiti, drugoga ubiti. To sve izlazi iz čovjekovog srca. I zato Isus došao promijeniti srce, izliječiti čovjekovo srce, to znači njegovu savjest, njegove misli, a onda izliječiti i zajednicu od zla, da bude zajednica mira, sloge, poštovanja, ljubavi. Zato ovo je škola ljubavi. To je škola one prave velike zapovjedi koja glasi ljubi gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom snagom svojom, svom misli svojom, a bližnjega kao samoga sebe. I to je poštovanje Boga, to je klanjanje Ocu u duhu i istini. Zato ne može biti vjernik u crkvi vjernik, a izvan crkve opet možda nevjernik. I ono, ako ugrijemo srce tu na euharistijskoj žrtvi i na Kristovoj ljubavi, onda ono mora biti toplo izvan crkve. Toplo za čovjeka. Toplo za život. Toplo za dobro. Ne može se dijeliti vjernik na prostor crkve i na prostor svoga radnog mjesta i na prostor svoga doma. Tamo sam onakav, ondje sam ovakav, a ovdje sam opet drugačiji. Ako smo živi hram Božji, onda smo svuda hram Božji. Ali ovdje se onda učvršćujemo u vjeri, nadi i ljubavi. Ali svuda hodamo kao svjetlo. Ne možete svijeću zapaljenu zapaliti samo u crkvu. Ako je zapalite u crkvi i ako je odnesete u svoju kuću, i tamo će svijetliti. I ako je odnesete u podrum, i tamo će svijetliti. I ako je nosite kroz noć, ona će širiti svjetlo. To mora biti čovjek. Da bude za drugoga svjetlo. Eto, to je škola ljubavi. To ovdje učite. To se ne uči u diskačima mladi. To se ne uči ni u gostionama. A možda sada da u školama, kad je vjeronauk ušao u škole. Ali možda se to prije baš nije mnogo učilo o ljubavi prema Bogu i prema čovjeku. To je škola ljubavi. I zato u toj školi, djeco i mladi, vi ćete rasti drugačijim spoznajama. Dobivat ćete u dušu neprolazne vrijednosti, ako ih prihvatite i ako ih živite. I dostojanstvo nevinosti, i dostojanstvo čistoće, dostojanstvo osobe koja pripada Bogu i koja se ne da zarobiti zlom, koja se ne da zavesti, koja se ne da pokvariti. Tu ćete dobivati snagu da rastete kao nova budućnost i hrvatskog naroda i svoje domovine, nova budućnost, zdrava mladost, poštena mladost, čestita mladost. Mladići, djevojke, koji budu svjetlo,
Tu se i očevi i majke uče sasvim drugačije shvaćati život. Tu se oni uče tko su po sakramentu ženitve. Zašto je posvetio sakramenat ženitbe? Posvećeni otkupljenjem, da budu zajedništvo ljubavi, zajedništvo poštovanja, zajedništvo dostojanstva braka, koji se ne oskvrnjuje, koji se ne obošćašćuje grijehom, da budu raspoloženi velikodušnom ljubavlju, prihvaćati život, biti blagoslovljeni životom, jer ljubav znači nesebičnost. Egoizam je protivan ljubavi. Bio to osobni egoizam, bio to kolektivni egoizam. On je protivan ljubavi. A ljubav je prihvaćanje života. Život, živjeti za drugoga. A roditelji su pozvani da žive za drugoga, za svoju djecu i da ih primaju kao dar Božji. To se samo ovdje uči. U kući Božjoj, u školi Božjoj. Tako je Bog zamislio čovjeka, tako je zamislio ljubav, tako je zamislio brak, obitelj. I to je istina. Vjerovati istini znači klanjati se Otcu u duhu istini. Eto, braćo i sestre, ovo je dom molitve. Čovjek je biće najuzvišenije kada moli. Čovjek radi, možemo kazati, i tada je on uzvišen. Kada on svojim radom usavršuje prirodu. On svojim radom podvrgava prirodu i prirodne sile, energije svijeta, materijale koje je Bog stvorio. On je svojim radom oblikuje i uzvišen je. I ova crkva, pjesak, cement, drvo, da nije čovjeka i njegove misli, njegovih ruku, nikad ne bi ona tu nikla. Zato je čovjek učinio zdanje, dom, svojom mudrošću, svojim radom. I to je uzvišenost, rad. I kad čovjek obrađuje polje, njivu, vinograd, on onda zaista unosi u prirodu opet svoju mudrost, svoje znanje i svoju moć. Ali, braćo i sestre, još je uzvišeniji kada se razgovara s Bogom. Zato ovo je dom molitve i škola molitve. I ne moli se samo u crkvi. Rekao sam, vjernik se ne može razdijeliti na crkvu i na vanjski svijet. On je svuda vjernik. I zato je svuda molitelj. Zato u svojim, vi svoje domove koje ste gradili isto pretvorite u dom molitve. Da vaši domovi budu škola ljubavi, jer budu škola molitve. Zato zajednička molitva je ovdje, povezuje nas u ljubavi i vjeri, s Bogom i međusobno, a zajednička molitva u obitelji povezuje obitelj opet u zajedništvo ljubavi i molitve. I kad se je ušutjela molitva u obiteljima, mnoge su vrijednosti zaboravljene. I onda nastaje kriza, moralna kriza. A u tu svoju molitvu mi unosimo i sada, i ovu misu, i našu molitvu, unosimo ne samo sve osobne nakane, osobne potrebe, nego širimo svoju molitvu. I zato molimo za mir cijeloga naroda. Molimo za mir cijele Hrvatske. Molimo za mir i Bosne i Hercegovine, da konačno ušuti mržnja, da pobjedi ljubav i pravednost i da dođe mir.
Zato unesemo molitvom u svoje srce da bismo povjerili Božjem srcu i ranjenike, i zatvorene, i zarobljene, i branitelje, i prognane, sve koji trpe, da im se srce utješi Božjom ljubavlju i Božjom zaštom. To je molitva. Mi se molitvom možemo proširiti na cijeli svijet, kada cijeli svijet zahvatimo i donesemo pred Božji pogled i povjerimo Božjem srcu. Zato je ovo škola molitve i dom molitve. Eto, braćo i sestre, to je smisao ove gradnje. I to je onda izraslo iz vaše vjere, da jača vašu vjeru, da umnoži vašu vjeru i da obnavlja vašu ljubav i da onda želite biti hram Boži, a kaže sveti Pavao da je hram Boži svet, hram je Boži svet, čovjek mora biti svet jer je živi hram Boži i zajednica mora biti sveta jer je živi hram Boži. Znači, slobodna od svakog zla, od svakog grijeha. Ja povjeravam ovu zajednicu, ovo selo vaše i sve vas od najmlađih do najstarijih, Zagoru svetog Bartola, apostola, Isusovog izabranika, kojega je Isus izabrao da nosi Božju riječ, da bude učitelj istine, da odgaja klanjavce u duhu istini. Ali vas povjeravam i posebnoj zaštiti Majke Božje. Prva pjesma koju ste danas zapjevali bila je u čast Majke Božje, da nam bude zaštitnica i zagovornica i da nam moli mir srca, mir obitelji, mir cijele domovine. Amen.
Da ruča.